emisiju o kako se glumi. Evo ovo što ja sad radim, ovo nije gluma, ali idemo vidjeti kako se zapravo glumi, u pravoj predstavi. Idemo. Gdje sva ta djeca uopće rade? Mi smo radili cijelu jednu školsku godinu i onda je ovo njihov završni rad onoga što smo radili i vježbali, odnosno jedan mali dio. Pa tu su ti sada dvije grupe, jedna velika i jedna manja i zajedno rade jednu pričicu. Glumiti je kao kad se pretvoriš u neki lik i onda se tako zamisliš pa uživiš se u taj lik kao da stvarno i jesi taj lik. Kad samo glumiš na pozornici, s njim se možemo puno zabaviti. Predstavljanje pred drugima kao neka druga osoba. Da nekoga razveselimo i tako, da pokažemo nešto i tako. Moja mama kao mala išla na dramsku pa me ona opisala i meni se ovdje jako svidjelo. Radimo zabavne igre i učimo nešto novo. Moraš postati poznat i kao glumac. Većina mojih prijatelja i cijeli moj razred i prošli učitelji i sadašnji učitelji su mi preporučili dramsku. Da steknem nove prijatelje. Ja sam uvijek željela biti glumac i kad sam napokon našla dramsku, onda mi to olakšava kako doći do mog sna. Radit će se o tome kako često djeca koriste mobitele i komuniciraju, a ne opažaju baš previše neki put svijet oko sebe, odnosno koliko ih to nešto na mobitelima odvuče. I oni imaju tu neku svoju mlađu braću i sestre. Njihove kolege glume tu malo mlađu braću i sestre koji pokušavaju ih pozvati u igru. Marijana bi nam bila zadala neke etide koje bismo radili i te etide bi bila stavila, na primjer, u priču. Etide su kao neke igre koje igramo. I tako osmišljavamo sa svojim glavama, ponekad malo i s tijelom kad nam se da, i tako izgubimo kao cijelu etidu ili priču. Bilo je isto lijepo što smo glumili, što smo svi tu. Da li glumiti u stvarnom životu ili samo na pozornici? Nas dvije skoro pa svaki dan glumimo u školi, nešto se igramo i onda tako glumimo. Ovdje na pozornici dobiješ zadane likova. Kada glumiš zasebno, onda možeš si zadavati bilo kakve likove. Na pozornici kad si dođe više ljudi, ali ono kad si dođe manje ljudi. I u školi ili negdje drugdje je međusobno ili u grupi nekoj s prijateljima, a ovdje možeš predstavljati pred publikom koja te došla gledati. U školi ti kao učiteljica ili učitelj zadaš šta moraš biti, pa ti to moraš ispuniti, naučiti na pamet. A ovdje ovako u kazalištu isto sve moraš znati, samo što te gleda hrpa ljudi. Sve u redu, sve znate, uživajte u igri, opustite se. Volim glumiti jer želim pokazati ko jesam, a sad mi je san biti u nekom filmu. To je bio moj san, znači da idem na predstavu glumiti, onako uživati dok glumim. Wow, kako smiješna mačka. Ajme, kako fora, moram to probati. Maša bi govorili, Maša mi uradili, nasjećam se.
Šta ste naučili iz ove predstave? Pa eto, svi smo se jako zbližili i bilo je jako zabavno i predstava ima definitivno svoju pouku. Da je važno prijateljstvo. Uvijek i ja njega otvoreno pitam ovo što radimo na dramskoj koliko vam pomogne u nekom svakidašnjem životu, da li u školi ili tako, i oni kažu da jesu u nekim situacijama opušteni. Čak i neki roditelji mi znaju reći da i dijete se nekako osjeća sigurnije u samog sebe, u svoje neko razmišljanje. Tako da možda su to neke stvari, neke promjene koje se ne vide odmah, ali recimo u tom nekakvom radu sa njima je nešto što razvijaju. Tako da u nekoj budućnosti, neovisno o tome žele li se baviti kazalištem ili ne, i ako im to neki dan jednom bude profesija, mislim da će te neke vještine ipak moći iskoristiti bilo kada u životu.